Šima Ješić, rođen 1954. godine u Tuzli, jedan je od najpoznatijih BH pisaca za djecu koji je svoju prvu zbirku pjesama objavio davne 1969. Zatim jedna za drugom slijedi 25 knjiga proze i poezije, od kojih su mnoge prevedene i na druge jezike. Knjige Šime Ješića uvrštene su u lektiru od 3. do 5. razreda osnovne škole, a njegove priče i pjesme našle su se u udžbenicima za osnovnu školu u našoj zemlji. Posljednje dvije knjige nose naziv Prva ljubav, treći put i Izmislionica u selu Pričevac. Danas je Šimo Ješić u posjeti našem gradu, gdje će se družiti sa osnovcima iz Busovače, Kačuna i Kaunika. Gospodine Ješiću, želimo vam dobrodošlicu u naš grad. Objasnite našim slušateljima otkud vi u Busovači. Koji je povod? Hvala vam na dobrodošlici i hvala vam na pozivu. Pitati otkud u određenom mjestu i na kojem ima uvijek nešto interesantno za pisa je pomalo, hajde kažemo, deplasirano. Ja moram reći da nema ni jedne škole u Bosni i Hercegovini u koju kao pisac nisam ušao. Sam ulazio češće i neke dugo nisam zalazio. U Busovači je jedan neobičan slučaj, nije samo u Busovači, da je program po kome rade djeca podijeljen na hrvatski i na bosanski. Ja sam kao pisac zastupljen i u jednom i u drugom programu i bilo je sasvim prirodno da pokušamo na jednom mjestu napraviti susret djece iz jednog i drugog programa. To mi je bila želja još odavno i pokušali smo to u Vitezu, pa nije uspjelo, a eto u Busovači je uspjelo i to me jako raduje. Mene također, ja nadam se i naše slušatelje. Ovako, kada sam tražila informacije o tome koliko ste pisali, šta ste pisali i izdavali, našla sam na popis zaista mnogo naslova. Recite mi koliko ste knjiga napisali. Sudeći po broju vaših djela koje sam ja pronašla na internetu, broj zaista impresivan, pitala bi vas dalje, radite li vi šta drugo osim što pišete? I otkud tolika ljubav prema pisanju? Pa, svi smo mi za nešto rođeni, neko je došao na ovaj svijet da napravi dobar auto, neko je došao da naslika nešto lijepo, neko da nešto drugo učini. Meni je to nekako i prirodno, čini mi se dato da bilježim ono što vidim i što osjetim iz života. Dakle, da pišem, to mi je velika radost prije svega, jer nema ni jedne stvari koja mi se u životu više dopada od onog vremena o koje provedem na bjelinom papira. To je najljepši osjećaj i ne može se ni s čim drugim uporediti. Kad završim to što pišem, to već više nije moje. Ono je moje samo do onog trenutka dok nastaje. Napisao sam oko 25 knjiga, ne oko 25 knjiga, mnogo njih je doživjelo više izdanja. Moj rudar u kući je rak knjiga koja je dobila nagradu kao najbolja dječja knjiga u Bosni i Hercegovini. Doživjela je evo i 8. izdanje, objavljena je i prodata u bivšoj Jugoslaviji 126.000 primjeraka. To je onako, je to jedan kuriozitet, ali kad biste me pitali sad šta bih više volio, imam dva sina, dakle 25 knjiga, kad biste me sad pitali više bih volio da sam napisao dvije knjige, a da imam 25 sina. Recite mi, zašto ste se opredijeli baš za dječju poeziju i prozu, naravno? I odakle ideje crpite za sebe? Ideje crpim iz života. Naravno, iz mašte, jer to je jedno s drugim isprepleteno i povezano. Ne može se napraviti ništa, a da ne ima veze sa životom, a da je namijenjen djeci. A ja volim da se šalim, pa kažem, kad mi pitaju zašto pišem za djecu, pišem zato što su bolji ljudi.
kad odrasli budu tako dobri kao djeca, onda ću možda nešto i za njih napisati. Znači, šalim se. Suština je u tome da je opet, vraćam se na ono, svako od nas na neki način predodređen da uradi neku svoju ulogu, da uradi ono za što je najsposobniji. Meni je taj izraz dječji, odnosno blizak djec, nekako legao. To mi je, nisam da to ja birao, nego sam... To vam je možda neka misija u ovom svijetu, možda biti tako. Tako nekako prilike bih ja to najjednostavnije objasnio. Ali jeste i to da ja zaista jako volim djecu. Zaista jako volim. I tu njihovu iskrenost i spontanost jako, jako cijenim, poštujem i onda želim ih uzvratiti na najbolji mogući način, možda ih podstaknuti u nekom njihovom nastojanju da nađu svoje mjesto u ovom svijetu, dječja literatura ima i tu ulogu, oplemeniti ih, pokušati da im objasnim svijet koji ih čeka, koji nije uvijek tako lijep, i pripremiti ih da se što je moguće lakše uklope u to kad porastu. Dobro, više manje ste odgovorili na moje sljedeće pitanje, ali evo ja ću ipak ga postaviti. Kakav odnos imate sa djecom i na koji način uspijevate ući u njihov svijet? Obzirom da već duže vrijeme priređujete druženje sa djecom po školama diljem BiH, kako bi mu ukazali na važnost čitanja i približili knjigu kao jednog od izvora obogaćivanja jezika i duha? Moj odnos sa djecom je iskren. Dakle, to je najvažnije. Ne lažemo se. Ni oni mene, ni ja njih. I to zato tako dugo traje. 44 godine. I ove godine od moje prve knjige napisane djeci. I sve vrijeme je to propraćeno jednom istinskom, iskrenom ljubavlju. Dakle, to što radim i to što im nudim, nudim sa punom i odgovornošću, ali i ljubavlju. I profesionalnošću, naravno. To djeca veoma nepogrešivo osjete i krasno uzvraćaju te uzvratne radosti koje dobijem iz neposrednog kontakta ili iz pisama koje dobijam od te djece ili darova koje oni svojom rukom i svojom maštom uobliče i pošalju. To je nešto što se ničim ne može platiti. Dakle, kako dospijevam do njih, dospijevam samo iskrenošću, samo onim ljudskim nepatvorenim pristupom, jer je to za djecu jako neophodno. Ne smije im se ništa lagati, to je jako važno. Dakle, djeci moja, ali i istine koje bolje treba im saopštiti na način da oni to shvate i da prihvate, a da ih to ne zaboli trajno. To umijeće se ne može baš naučiti. Ono se ipak ponese sa sobom, ali i oblikovanje tog iskustva je jako bitno zbog dobija se nekakav krajnji rezultat iz tog neposrednog i stalnog kontakta sa djecom. Bilo da su to djeca iz bliže obitelji, bilo da su djeca iz komšiluka, bilo da su djeca koju susrećem po susretima u školama i diljem svijeta. Što ste onda pripremili za djecu iz Busovače i kako će izgledati vaše druženje? Nikad se ne pripremam ni za kakav susret sa djecom. To je, dakle, pravilo. Ja nikad ne znam šta ću kazati kad iziđem pred njih.
jer to uvijek zavisi od toga kakav je ambijent u kome smo se sastali, na koji način vidim u njihovim očima to što bi željeli čuti. Dakle, onog trenutka kad izađem pred njih, onda smislim šta ću reći. Onda mi dođe to, inače znam sve svoje i priče i pjesme na pamet. I onda mi to nije problem da u određenom trenutku promijenim ono što sam eventualno pripremio kao neki koncept. A koncept mi se uvijek uruši kad god napravim ono, ja ću sad ovako, tako, uvijek mi se uruši, jer je uvijek drugčija situacija, drugčija djeca, drugčiji ambijent, sve drugčije. A drugčije sam ja raspoložen, drugčije djeca me dočekaju, tako da to uvijek bude drugačije. Nikad nije bilo. I potpuno spontano sam. Potpuno spontano. Čak mi se dogodi da govorim pjesme ili priče koje ni usno nisam sanjao da ću, ali ima neki poticaj iz publike i onda se to dogodi tako. Ali uvijek bude veselo i ono što mogu reći da ću sigurno učiniti, a to je pokazat ću im svoje najnovije knjige Prvu ljubav, treći put i Izmislionica u selu Pričevac. Pošto ovdje nisam dugo bio, njima su u stvari sve moje knjige praktično nove, osim one koje su u lektiri, to je Vezena torbica i Vrelo ljepote. I Bijeli svijet, šareni svijet. Da, i Bijeli svijet, šareni svijet također je u lektiri, ali ne znam da li u ovom dijelu i Rudarev kućerak je u lektiri, ali ne znam da li je u Srednjobošnjanskom kantonu. Mislim da nije. Ne, jeste upravo Bijeli svijet, šareni svijet i Rudarev kućerak. E, pa eto, to ću mi pokazati. Dobro, pored zaista mnogobrojnih nagrada za naše književno stvaralaštvo, na novogodišnjem sajmu knjige u Sarajevu dobili ste nagradu za životno djelo u području nakladništva, sam li dobro rekla? Da. Koliko vam znači takva vrsta priznanja? Svako priznanje čovjeku puhne pod krila, to je, da se ne lažemo, i godi naravno. Ali vjerujte, meni je možda malo demagoški to zvuči, ali istinito je. Meni su mnogo važnija ta priznanja koja doživim neposredno od djece u najneposrednijem kontaktu. Evo, jučer sam bio u osnovnoj školi Meša Selimović u Sarajevu i djeca su recitirale jednu moju pjesmu Laste, koju jako volim, ali su, eto, kao da su osjetila da ja baš imam neku emotivnu vezu sa tom lastom koja mi svako proljeće dođe na balkon. I ta jedna fina neka komunikacija između mene i nje je napravljena. Oni su napravili drvce sa beharom i tri laste na koncu koje su mi darivali. To je više, vjerujte mi, veća mi je radost bila primiti tu taj njihov dar nego tu nagradu koju sam dobio uz puno uvažavanje te nagrade koja zaista jako mnogo znači, to je najznačajnija nagrada sajamska i tako dalje. Isto tako sam to doživio i kad sam dobio ove velike nagrade za dječju literaturu u ovom području, nema nijedne koju nisam dobio, ili ovu evropsku nagradu La Bohemina. Ali sve nekako to... Čini mi se da to nekako spada u nešto formalno, dobro, a djeca jeste, su ipak... Jeste, ali iskreno vam kažem, i čovjek koji je posvećen tom poslu na način na koji sam ja posvećen, više drži, mislim, ne radi zbog toga da bi dobio te nagradu, više drži do toga kako mu se knjiga čita, kako mu se knjiga prodaje, kako to živi u čitateljstvu. Kako to da li ću, promjene donese u glavama čitateljima. Tako je, neko to da li ću ja dobiti neku statuicu, neki kipić tamo i to. To je, lijepo je to, to postiče, to ima svoje značaje i ima svoje mjesto u svemu tome da bi se neke stvari poredali na svoja mjesta, neke vrijednosti, ali intimno, ja mnogo radije i
intenzivnije doživljavam to malo priznanje, recimo kad mi iz Australije dođe pismo žene koja je otišla iz Sarajeva i u bačiću njene kćerke ponijela moju rudarevu kućerak. Mislim, u tom trenutku kad bježite iz ratnog vihora, i još mi je ispričala tu priču da je čak došli su do autobusa da bježe, i onda je kćerka poželjala, plače, mama, ja sam nešto zaboravila. Šta si zaboravila? Čekaš imenu knjigu. Pa kako čekaš imenu knjigu? Sada kakva knjiga, idemo, spasavamo život. Ne, to je, i ja kažem, eto, sreća, pa smo stanovali preko puta, ja sam utrčala u stan, morala sam da ne to. A sad je to jedino, eto, u toj dalekoj Australiji, jedino što nam je prava veza sa domovinom, sa zavičajem, sa onim lijepim. I tako, kad dobijete tako pismo, onda, mislim, sve druge ove teškoće koje prate umjetnike i kulturu uopće u ovom vremenu, sve to drugo pada u vodu. Sve drugo više nije važno, jer znate da ste onda, znate, ja počesto volim da to kažem, da se osjećam kao uzgajivač golubova, visokoletača, koji pusti te golube uvijek i ne zna da li će mu se neki ikad vratiti. Pa kad mu sleti na dlan, to je kao to pismo iz Australije, to sletla na dlan, vratio se neki kao taj odjek. Eto, to je to. Najkraće. Jako lijepa priča. Moramo privesti kraj ovaj razgovor, imate puno obaveza sad u školi Vusovači, kasnije na Kauniku. Na kraju recite mi, zahvaljujem se naravno na svemu što ste nam ovdje lijepo ispričali. Bilo bi lijepo kada biste nam izrecitirali neku svoju pjesmu ili dijelić pjesme. Ako ste raspoloženi. Uvijek sam raspoložen. A sad rekli ste da znate to sve napravo. Uvijek sam raspoložen. Da, sve znam. Pa evo, ljudi obično sve što rade da bi dostigli sreću. Ja volim jednu svoju pjesmu koja utješno djeluje u vremenima u kojima je napisana, nije bila tako aktualna kao u ovom vremenu. Zove se "Nemojte biti tužni". Svatko je našao sreću u ovom šarenom svijetu. Mravu je sreća u radu, a leptiru u letu. Ptici je cvrku od sreća, pčeli je sreća u medu, lopta je srećna na travi, a klizaljke na ledu. Sreću ima i potok, i zečić u šumi siv. Potok je srećan što teče, a zečić što je živ. Nemojte biti tužni, drugari, ni ja neću. U ovom velikom svijetu svatko će naći sreću. Ima sigurno negdje i mala sreća neka, koja ničija nije, već samo na vas čeka. Eto, to je ta utjeha. Ja bih volio da vaši slušatelji nađu tu sreću i da kad god misle da ih niko ne voli, a svi drugi vole, svi drugi sretni, a oni nesretni, eto da pomisle na tu pjesmu, možda nađu to svoje malo sreće. To svoje malo sreće. Puno vam hvala još jednom, a ja vam želim još puno, puno priča i pjesama za djecu. Posebno me raduje što pišete za djecu, da na taj način uveseljavate i male, a bome i velike. Evo, mene ste uveselili u ovom razgovoru. Hvala vam na pozivu i nadam se da to neće biti naš jedini susret u ovom životu.